Danas u sklopu festivala Periskop prikazujemo dječju predstavu ovdje u Filodramatici pod naslovom Daj mi pokret. Vrlo smo zadovoljni i sretni što imamo dvije dječje predstave, tako također u nedjelju u 5 sati isto u Filodramatici možete pogledati predstavu Bilo jedno sunce od teatra Puna kuća, koje također spoji kazališta i plesa i cirkuske vještine žongliranja. Nazvali smo ovu izvedbu / radionicu Daj mi pokret i to je za djecu, mlade, tamo otprilike od 10 do 14 godina. I u početku nekako smo mislili to napraviti nije nužno da djeca plešu ili se bave nekim umjetnošćom, nego radimo sa cijelim razredima koji dolaze. I u interesu, mislim, što se tiče osobine, neke teme, pričamo o stvari što se dešava u tom starosnom razdoblju. Znači, škola, traženje motivacije, sa čime da se bavim, šta uradim kako mi se sa time više ne bavi, kako sa prijateljima, kako da budem ja, a ipak u društvu. Tako da svi su te neke točke u životu koje jako značajno dolaze do izraza u tom razdoblju. I nas dvoje sa Gregorom, nas dvoje smo koreografi, znači izlazimo iz tog našeg iskustva. Pričamo kako smo mi bili 10, 11, 12, dok još nismo radili i kako smo našli ono što radimo još danas. Nešto tako. Ideja nam je bila da uključimo, da djecu uključimo, znači da i gledaju, a i rade. Tako nam se čini da se ih najviše dirne, pošto djeca su jako, mislim, blizu im je da su aktivni, da iskuse stvari. Ja bih rekla da je nama umjetnikama to blizu, pošto stalno idemo kroz neki kreativni proces, znači trebaš biti stalno u kontaktu sam sa sobom. Naravno da se mi ljudi kroz život mijenjamo, ali ipak ti si ti. Svako razdoblje donosi neke novosti, neke nesigurnosti, a i neke nove pobjede. Tako da jesu druge teme sa kojima sad se, recimo ja osobno, susretnem, ali ipak što se toga tiče jako lako mogu se sjetiti kako je bilo kad sam bila 10 godina, recimo, u tom aspektu.